Dobar dan, mi smo tim Trio Fantastico, dolazimo iz srednje škole Ludbreg, mentor Željko Posavec. Danas bi vam predstavili svoj stroj Hrestač koji je za ljuštenje oraha. Sa mnom je kolegica Lucija Ivanuša, smjer gimnazija, kolega CNC operater Goran Krančec i moja malenkost Erik Elin, smjer CNC operater. Za uvod i ekonomski dio bi zamolio kolegicu da kaže nešto više. Znači, dobar dan, mi smo ovdje da vam predstavimo naš projekt, našu ideju godine pod nazivom Hrestač. Sigurno se svi pitate što je to i kako smo zapravo došli do te ideje. Naime, u našoj okolini nalazi se mnogo OPG-ova i mnogo ljudi se bavi poljoprivredom, što nam se navelo na razmišljanje kako bi mi mogli olakšati barem dio procesa proizvodnje. I tako je krenuo razgovor u kojem smo došli na temu lomljenja oraha. Shvatili smo da je to dug i zamoran proces, jer se većinom radi s čekićem ili nekim sličnim predmetom kojem se udara u orah i tako se orah i sama jezgra razbija i mrvi, čime se smanjuje vrijednost. I tako je nastao Hrestač, mehanička naprava za lomljenje oraha koja sa 100% sigurnošću ne mrvi i ne lomi jezgru oraha, već ju samo odvaja od ljuske oraha. Cilj našeg projekta je ekonomičnije, odnosno brže, lakše i kvalitetnije lomljenje oraha i orašastih plodova bez fizičkog napora. Naprava funkcionira na način da se orah ubaci u silos stroja gdje putuje do valjka gdje se on lomi na jezgru i na ljusku oraha. Dalje transportnim trakom putuje do košare koja je uronjena u vodu gdje ljuska pada na dno, a plodovi oraha ostanu putati. Kada se košara izvadi iz samog stroja, u njoj ostaju čisti cijeli plodovi oraha. Naša naprava je zapravo najisplativija kod velikih serija lomljenja oraha ili orašastih plodova, kao na primjer u OPG-ovima ili velikim poduzećima čija je primarna djelatnost lomljenje oraha ili orašastih plodova, jer brzo razvrstava i lomi orahe. Oglašavanje Hrestača većinom će se odvijati online, znači putem društvenih mreža, Facebooka, Instagrama, isto tako putem naše vlastite web stranice na kojoj će svi zainteresirani korisnici moći postaviti pitanje o našem proizvodu na kojem će im naši zaposlenici sa zadovoljstvom odgovoriti. Isto tako, putem našeg vlastitog YouTube kanala bit će dostupne videe i animacije koje će prikazivati kako Hrestač zapravo radi. Također, posjećivat ćemo različite poljoprivredne i gospodarske sajmove na kojima ćemo promovirati naš proizvod. Naša naprava bit će dostupna i starijim korisnicima slabe financijske moći koji će Hrestač moći dobiti besplatno ukoliko ima posađen određen broj sadnica oraha. Valja naglasiti da je 5% od ukupne zarade ide u različite dobrotvorne svrhe, te naša naprava ne šteti okolišu jer ne zrači i ne ispušta ispušne plinove. Cijena jednog Hrestača je oko 9.000 kuna, a za realizaciju samog projekta potrebno je oko 250.000 kuna. Dobit nakon prve godine proizvodnje se očekuje oko 2.250.000 kuna, a ukupna dobit nakon oporezivanja i svih rashoda na oko 340.000 kuna. A da bi prva godina proizvodnje bila profitabilna, potrebno je prodati oko 250 naprava. Tijekom prve godine proizvodnje planira se poslovanje samo u Hrvatskoj sa prodavaonicama u Varaždinu i Zagrebu. Zatim u idućih 5 godina planira se proširenje diljem Europe i svijeta, sve od Kanade do Argentine. U Hrvatskoj se planira prodaja od oko 400 naprava nakon prve godine proizvodnje. Naš proizvod bi ulaskom na tržište stekao privremenu prednost nad konkurencijom jer je njegova cijena niža od sličnih konkurentskih proizvoda. Dakako, mi ćemo uvijek nastavljati usavršavati i razvijati naš proizvod kako bi osigurali vjernost naših kupaca i konkurentnost na tržištu. U programu CATIA rade se jednostavni i kompleksni dijelovi stroja. U CATIA crtamo 2D jednostavne geometrijske oblike i njihovom ekstruzijom dobivamo 3D dobiven komad. U tom programu postoji puno funkcija koje služe za crtanje. Naprimjer, jedno od kojih smo mi koristili su Profile, Constraint, Chamfer, Extrude i Assembly. Jedna od bitnih tih funkcija je naredba Profile, kojom crtamo povezane linije od kojih nastaje kontura. Zatim ide naredba Constraint, koja nam služi za određivanje i davanje dimenzije određenim linijama. I najglavnija funkcija je funkcija Extrude, kojom dobivamo treću dimenziju našeg nacrta. Kada smo napravili sve jednostavne dijelove stroja, tada koristimo funkciju Assembly, kojom sve te jednostavne dijelove spajamo i dobivamo složeni mehanizam, pa tako i naš cijeli stroj. Da bismo ustanovili kako je najlakše razbiti orah i odvojiti jezgru od ljuske oraha, potrebno je poznavati mehanička svojstva oraha. Sad, za numeričku analizu oraha bilo je potrebno nacrtati model oraha. A prije crtanja modela oraha morali smo izmjeriti orahe, ali
orasi nisu svi isti, nego su svaki specifične veličine, širine i debljine. Sad, tako, dobili smo neku srednju aritmetičku vrijednost koju smo stavili na naš stroj za izračunavanje našeg stroja, sile našeg stroja. Ljuska je od 1 mm do 2 mm debljine i prednost u orasima je po tome što je orah simetričan. Sad, znači uzeli smo par komada oraha, izmjerili smo širinu, debljinu i visinu oraha, te smo nacrtali modele u programskom paketu CATIA. Umrežili smo ih u programu Abacus, koji inače služi za izračunavanje nepravilnih predmeta pod opterećenjem i naprezanjem. Za prvi primjer odabrali smo jedan model. Znači, za prvi primjer izabrali smo jednu silu na sredini oraha sa oštrim predmetom. Udarali smo orah, no nismo došli do željenih rezultata, zato jer je orah pukao samo na jednom mjestu i nije se jezgra u potpunosti odvojila od ljuske. Za drugi primjer, za drugi pokušaj, uzeli smo na istom tom mjestu, udarili smo predmetom koji je sličnog oblika kao i orah. No, nismo dobili opet ništa, nikakvi rezultat, zato jer je jezgra oraha se razmrvila i orah nije u potpunosti se odvojio opet od jezgre. Za treći primjer uzeli smo dvije ploče koje smo stavili na uspravnu i vodoravni površinu oraha, te smo dobili željeni rezultat i orah se u potpunosti bez ikakvih oštećenja jezgra se odvojila od oraha. Zato smo stavili 2 valjka da pritišću orah po vertikalnoj osi. Evo i za kraj, kome je teško orahe razbiti, nek nama dojde hrestač kupiti. Sigurno se pitate što je sa konkurencijom. Prema istraživanjima postoji ručni i automatski strojevi i pomagala za lomljenje oraha. Naša je prednost u odnosu na konkurenciju da smo i numeričkom analizom potvrdili kako će naš stroj slomiti orah na 2 polovice, dok će konkurentski proizvodi slomiti plod oraha na više dijelova.